Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Nakon dugog toplog ljeta, mali Dalmatinci zasjeli u školske klupe. Vodimo vas u Trogir, pod stranu i svib. Donosimo reakciju predsjednika Hrvatskog društva logoraša Splitsko-dalmatinske županije na Vučićev govor u Kosovskoj Mitrovici. Solinjani proslavili Dan grada i blagdan Male Gospe sa mnoštvom vjernika i gostiju. Ne stišavaju se strasti nakon jučer održanog govora predsjednika Srbije Aleksandra Vučića na Centralnom trgu u Kosovskoj Mitrovici. Između ostalog, Vučić je kazao kako je Milošević bio najveći lider u povijesti Srbije i kako su Srbi ginuli za Knin, Sarajevo i za Prištinu, te kako se u Kninu danas vijori šahovnica koje tamo nikad nije bilo. Slično je sa Sarajevom i Prištinom, istaknuo je to Vučić. Reakcija od hrvatske vlade još uvijek nema. No šutke nije ostao Ivan Turudić, predsjednik podružnice Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora Splitsko-dalmatinske županije. Evo što je kazao. Šahovnica je se vjerila od stoljeća 7. kako bi mi rekli u kraljevskom gradu Kninu. I to je ono što je sigurno. To što četnik Vučić, a on je deklariran četnik, ne zna povijest, to je njegov problem. Međutim, s druge strane, ono što je zabrinjavajuće, rekao bih, to je da nema reakcije hrvatske politike, nema reakcije hrvatske vlade, nema reakcije hrvatskih institucija na tu izjavu Vučića. I zaočekivati je da već jučer, rekao bih, bude jedna čvrsta reakcija hrvatskih institucija, odnosno vrlo jasna poruka Srbiji da su granice Hrvatske tamo gdje ih je Domovinski rat iznjedrio, gdje su one priznate u međunarodnome subjektu, od međunarodnih subjekata, i da promjena granica nema. Njegovu tihu patnju za onim propuštenim vremenima, za njegovim voždom Miloševićem, za njegovim šefom Šešeljom i takvim, sa svim onim zločinima koje su napravili tijekom Domovinskog rata, će morati negdje drugo iskaljivati. Na Republici Hrvatskoj, dok je hrvatskih branitelja, neće sigurno na taj način se moći postupati i na taj način ponašati. Sigurno da mu mi poručujemo da smo mi sigurno spremni braniti granice Republike Hrvatske. Ako misli pozivati se na oružje, izveckati oružje, on može to slobodno. Međutim, mora biti svjestan da ima ježevu muku. Što je njihova ježeva muka? To da su izgubili rat od hrvatske vojske. I svaki put kad lijegaju i ustaju, moraju se sjetiti toga da su izgubili rat od hrvatske vojske i da je Domovinski rat temelj hrvatske države. Ovakve izjave poput Vučićeve i ostale izjave koje imaju pretenzije na teritoriji Hrvatske, mjesta u Lijepoj našoj nemaju. Jasno je kazao to Turudić i dodao kako za reakciju Vlade Republike Hrvatske, predsjednice Republike Hrvatske i predsjednika Hrvatskog sabora, kao i ostalih hrvatskih institucija, nikad nije kasno, dokad god postoji politička volja da kažu e sad je dosta. Istaknuo je Turudić i kakvu reakciju očekuju od vladajućih. Po svakom slučaju jednu žestoku i jaku reakciju, ako ništa u onome kontekstu da se u ovome trenutku traži od europskih institucija čvrsto jamstvo, odnosno da se traži prekid predpristupnih pregovora, odnosno da se ultimativno zatraži od međunarodnih institucija, od Europske unije, da se taj dio u ovome trenutku zaustavi sve do onoga trenutka dok u Srbiji na dijelo ne dođu nekakve demokratske snage, a ne četnici kakvi jesu u ovome trenutku, koji imaju pretenzija na sve države, ali u ovome slučaju i tako jasno na hrvatsku državu. S prvim danom nastave u novoj školskoj godini danas je u Svibu u općini Cistaprovo otvorena novoobnovljena školska zgrada područna škola koja djeluje u sklopu središnje škole Josip Jović iz Aržana. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban otvorio je obnovljenu i opremljenu područnu školu u Svibu u općini Cistaprovo, koja djeluje u sklopu osnovne škole Josipa Jovića iz Aržana. Obnovu škole financirala je županija sa 2,5 milijuna kuna i 500 tisuća kuna, Ministarstvo regionalnog razvoja. Škola, koja ove godine pohađa 24 učenika, 6 manje nego prošle školske godine, opremljena je svim potrebnim modernim sadržajima. Ima internetsku vezu, informatičku učionicu, novu knjižnicu, podno grijanje i nove sanitarne čvorove. Mi smo, evo čuli ste, od 2,5 milijuna
preko 2 miliona uložili u ovu školu ovdje u Svibnju. Isto tako već sutra imamo još jednu područnu školu u Kotlanicama u općini Dugopolje. Preksutra imamo otvaranje velike, impozantne, druge već po redu osnovne škole u Solinu, osnovne škole u Ninčevićima, odnosno osnovne škole Kralja Zvonimira. I podsjetit ću vas na jedan detalj. Svi oni koji su bili lani u ovoj prigodi na otvaranju osnovne škole u Krušvaru, općina Dicmo, rekao sam otprilike ovako, ako nećemo mi ulagati u ove područne škole, ako nećemo ulagati u djecu na perifernim dijelovima naše županije, neće biti sreće. A sad ću vas izvijestiti. U područnoj školi Krušvaru Dicmu ove godine ima 7 djece više upisano nego je to bilo lani. Župan Boban kazao je kako su pokrenuli energetsku obnovu 5 škola na području županije i to u Sinju, Omišu, Vrgorcu, Dicmu, Postirama na Braču ukupne vrijednosti preko 15 milijuna kuna. Otvaramo preksutra i novu osnovnu školu u Solinu, Ninčevići, vrijednost gotovo 40 milijuna kuna. Dakle, niz aktivnosti unutar same prosvjete, ali to nije dovoljno, dobro ste rekli. Dakle, od prvih prvoga krećemo s novim mjerama za stanovništvo mladosti ovih ruralnih područja Splitsko-dalmatinske županije, a to je da ćemo sufinancirati obnovu ili izgradnju obiteljske kuće na ovim područjima od 60 do 100 tisuća kuna nepovratnih sredstava kako bi mladi ljudi bili tu. Osnovni, zaista osnovni kriteriji će uz neke druge biti koji imaju djecu da budu u vrtićima u lokalnoj zajednici gdje tražu sredstva za obnovu ili u školama u lokalnoj zajednici gdje tražu sredstva za obnovu. Osvrnuo se i župan Boban na podjelu besplatnih udžbenika za sve osnovne škole kojima je Splitsko-dalmatinska županija osnivač, te iskazao zadovoljstvo što je sve prošlo glatko i bez problema. Ima nešto malo manje djece. Mi smo za 22 tisuće učenika nabavili knjige. Tu treba predodati još i grad Split i grad Makarsku koji mi nismo osnivači. To vam je ukupno negdje oko 214 tisuća udžbenika. A što se tiče manjeg broja, ja se nadam da će se taj rezultat za par godina vidjeti, da će on biti promjenljiv. Na svečanosti otvaranja škole u Splitsko-dalmatinskog župana bili su izaslanik ministrice obrazovanja, njen pomoćnik profesor Momir Karin, zamjenik Splitsko-dalmatinskog župana Ante Šošić, pročelnik za prosvjetu Splitsko-dalmatinske županije Tomislav Đonlić, saborski zastupnik Ante Babić te mnogi gosti i uzvanici. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban pozdravio je u novo obnovljenoj školi u Svibu 24 učenika te njima i svim učenicima Splitsko-dalmatinske županije zaželio uspješan početak nove školske godine, a vozač je upozorio na veću opreznost u prometu, posebno u okružju škola. Prvi dan škole, bez obzira radi li se o mališanima koji po prvi puta sjedaju u školske klupe ili već prekaljenim školarcima, svake godine čeka neko iznenađenje. U Trogirskoj osnovnoj školi majstora Radovana ove godine to uvođenje e-dnevnika i pametnih ploča. Opet se oglasilo školsko zvono. 76 prvašića sjelo je u svoje školske klupe u osnovnoj školi majstora Radovana, jedne od dvije trogirske osmoljetke. 56. je to generacija koju dočekuju neke novosti. Što se tiče naše škole, konkretno evo uvodimo e-dnevnik. Uspjeli smo sa donacijama sakupiti dovoljno novca da kupimo nova računala. Tako da krećemo u 21. stoljeće. Ja se nadam svi sretni i zadovoljni. Nema nekih drugih velikih posebnosti, nismo u eksperimentalnoj reformi, ali nadamo se da ćemo i mi krenuti s tim u dogledno vrijeme. Učenici su došli u školu s praznim torbama, a vraćaju se s napunjenima, jer ove godine udžbenike osigurava županija Splitsko-dalmatinska, a ostatak grad Trogir. Prvašiće su njihove starije školske kolege dočekali sa prigodnim programom. Prvi dan škole, jedva čekam. A zašto? Šta te čeka u školi? Knjige i bilježnice. I šta još? Hoće tu biti puno djece, hoćeš imati neke nove prijatelje? Već imam, neke sa upisa, imam i biti sa drugima nekim. Svoju je prvašicu u školu dopratio i gradonačelnik Trogira. Moram reći da ja imam malo roditeljske treme danas. Moje dijete kreće u prvi razred, želim svoj djeci koja je danas krenula u osnovnu školu i u srednjoj škole koji počinje nastava da
bude uspješna godina, da se školuju, da se igraju, da zapamte školsko razdoblje kao nešto najljepše, a na nama odraslima je da se pobrinemo da imaju sve potrebne uvjete. Znači, od ove godine prvi put u Trogiru imamo besplatne udžbenike za svih 8 razreda osnovne škole, kompletne udžbenike s radnim materijalima, tako da smo i na taj način pokušali olakšati roditeljima i samo mogu reći ćemo nastaviti u tome pravcu da pokušamo i infrastrukturu školsku digniti na jedan veći nivo dodatnim ulaganjima, jer znanje je sve nešto najbitnije što možemo ponijeti dalje u život. Evo, to je to što imamo. Reći još jedan put sretno svim osnovnoškolcima i srednjoškolcima u ovoj školskoj godini. Koliko ti živiš daleko od škole, kako ćeš ići u školu? Pa 5 minuti od škole, kad idem sporo, a s motorom će mi se sve došla 3. A reci ti meni, znaš li se ponašati u prometu, na što treba paziti kad si na putu za školu? Trebate paziti na aute i motore i bicikle. Pa naravno, posebna regulacija prometa je u suradnji sa našom policijskom postajom, ćemo imati posebnu regulaciju prometa prvih dana oko škole da se pripazi i zamolit ću sve vozače da budu oprezni u prometu, jer sigurno da treba djeci malo dok nauče i sva prometna pravila i da se vozi po propisu. No, broj prvašića je nažalost u opadanju, potvrđuje nam to i ravnateljica ove škole. Da, lani smo evo za usporedbu imali 94 prvaša, ove godine 76, što ja mislim ogromna razlika u broju prvašića. Osnovna škola Majstora Radovana ima 33 odjeljenja i 740 učenika. Ja najviše volim matematiku, ali ne znam ćemo li imati matematiku uopće. Imamo dosta nekakvih akcija koje pokušavamo djecu gurati što više u te humanitarne akcije. Imamo i svoj maslinik pa su djeca dano jednu ekološku skupinu i tako. Gotovo 1000 učenika sjelo je danas u školske klupe u osnovnoj školi Strožanac u Podstrani, od čega je 122 krenulo u prvi razred. I dok se diljem zemlje zatvaraju škole, a one koje su ostale otvorene imaju sve manje razrednih odjeljenja, u Podstrani nema tog problema. Naprotiv, iz godine u godinu Podstrana ima sve više učenika, a broj odjeljenja nikada nije manji od 5. Tako je bilo i ove godine, a više od 120 prvašića krenulo je u tu školu. Ovu godinu priliv prvašića narastao, imamo 122 prvašića u školsku godinu, dakle od 1. do 8. razreda imamo sve po 5 odjeljenja, to vam je prosjek negdje od 26-27 učenika po razredu. Radimo u 2 smjene, jutarnja započinje u 8 sati, poslije podnevna u 2 sata, s tim da mališi, odnosno djeca od 1. do 4. sata započinju kasnije, dakle od 8.40 i poslije podne u 2.40. Ravnateljica je dodala kako je iza njih radno ljeto jer se oko škole dosta radilo i obnavljalo. Školska dvorana je renovirana od krova, sanacija školskog dvorišta, kao što vidite školsko igralište je renovirano, s tim da imamo još toga u planu, nismo stigli do kraja školsko igralište urediti, nadamo se da ćemo kroz ovu školsku godinu to ipak stići. Kao što vidite, okoli škole je jako velik, tu treba dosta sredstava, nadamo se da će nam i općina u suradnji sa našom županijom uskočiti i pomoći da i po tom pitanju malo osiguramo sredstva da bi se škola još poboljšala i uljepšala. Još od 2016. godine općina Podstrana uvela je mjeru besplatnih udžbenika za sve osnovnoškolce, a s obzirom da ove godine županija pokriva udžbenike, općina je sufinancirala nabavu svih ostalih pratećih sadržaja. Županija Splitsko-dalmatinska, ako je osnivač 109 škola na području županije, osigurala nekih 12-13 milijuna kuna za besplatne udžbenike za sve svoje učenike, tako da je općina ove godine osigurala za radne bilježnice, znači nekakvih 400.000 kuna, malo manje. Osigurali smo i za djecu s posebnim potrebama, dakle da svu djecu, znači po podacima je bilo neke od 950 djece, ali evo zadnji podaci je blizu 1000, jer u zadnjih tjedan dana je upisano još 10 djece ovdje u našu osnovnu školu u Strožanac. A na zahtjev škole općina je nabavila i 5 novih računala. I danas i sutra je njihova, stavit ćemo i u funkciju, dakle oni bi tijekom dana trebali doći, sutra će biti stavljeni u upotrebu u našu informatičku učionicu, kao što ste čuli ravnateljicu, zajedno i županine i općina Podstrana i škola rade na uređenju ne samo škole i školskog okoliša, tako da ja mogu obećati da će u sljedećem periodu i kroz 2019. ili 2020. općina Podstrana kao i naša županija biti partner
u uređenju i školskog okoliša i svih zahtjeva koje škola postavi pred nas. Načelnik dodaje kako svi srednjoškolci u općini imaju besplatne putne troškove, a poslao je poruku i svim studentima s područja općine. Dakle, već je u tijeku to da sve naše srednjoškolci osigurali smo po 1000 kuna za kupnju knjiga, također osiguran je i besplatan prijevoz, to je zajednički projekt Vlade Republike Hrvatske i općine, tako da za sve njih je pokazna karta 0 kuna, također za našu djecu, za naše mlade koji idu na fakultet, znači krajem 9. početkom 10. mjeseca bit će natpisan i natječaj za, znači bit će raspisan od strane općine natječaj za stipendije, znači prošle godine je bilo 122 stipendije, tako bilo već upita kad će taj natječaj, pa evo da iskoristimo priliku, natječaj za stipendije će biti kraj 9. početak 10. mjeseca, pratite internet stranicu općine po strana, pratite moj face i dobit ćete sve informacije. S obzirom da iz godine u godinu Postrana ima više rođenih nego umrlih, se očekivati je kako će broj polaznika osnovne škole u Strožancu u narednim godinama samo rasti. Dok su u Engleskoj i Japanu školske uniforme odavno obavezne, a primjerice u SAD-u sve je rjeđa pojava, u Hrvatskoj se tek povremeno uvode u kontinentalnim dijelovima. Treba li uniformirati našu djecu, te koje su prednosti i mane toga, provjerili smo među roditeljima trogirskih osnovaca. Ja bih volila da oni nose uniforme, ne znam je li to u redu, ali eto, to je možda moje mišljenje, šta ja znam. Onda su svi jednaci, nema dijeljenja, svi su isti, niko na nikog neće biti ljubomoran i tako. Jesam svakako, bilo bi dobro. Pa ne bi bilo loše, nekako ono ne izdvajaju se kad imaju uniforme i onda ne dolazi do nekih razlika među njima. Možda bolje da ne nose. Ima svak svoj izbor, ali opet zna se neka kultura oblačenja i to je to. Loša je demografska slika u Hrvatskoj, pa tako i u Cetinskoj krajini. Broj upisane djece u prve razrede osnovnih škola svake godine je sve manji. 4038 učenika sjelo je danas u klupe na području Cetinske krajine. To je 134 učenika ili 5 razreda manje nego što ih je bilo lani. U odnosu na 2004. godinu, kada je upisano 724 prvašića, ove godine ih je 403. U klupe će sjesti i 5485 učenika koji će pohađati škole na području Cetinske krajine. U školskoj godini 2018-2019 u klupe 10 osnovnih škola na području Cetinske krajine sjest će 4038 učenika, što je 134 učenika ili 5 razreda manje nego prošle godine kad ih je bilo 4172. Među ovogodišnjim osnovnoškolcima su 403 prvašića. Najviše učenika ima osnovna škola Trilj, 765. Slijedi osnovna škola Ivana Lovrića, 741. Marka Marulića, 624. Osnovna škola Fra Pavla Vučkovića, 585. Osnovna škola u Kamešnici Otok, 404. Osnovna škola Ante Starčević Dicmo, 293. Osnovna škola Ivana Mažuranića u Hanu ima upisanih 263 djece. Osnovna škola Dinka Šimunovića u Hrvacama, 244. Osnovna škola Milana Begovića Vrlika, 106. Te osnovna škola Stjepana Radića Tijarica, 13. U 2018. i 2019. školskoj godini četiri sinjske srednje škole pohađat će ukupno 1447 učenika, što je 104 učenika ili gotovo 4 razreda manje nego prošle godine kada ih je bilo 1551. U klupe srednjih škola ove će školske godine sjesti 383 učenika prvih razreda. Najviše učenika ima srednja strukovna škola Bana Josipa Jelačića, 565, od kojih je 157 učenika prvih razreda. Slijedi tehnička industrijska škola Ruđera Boškovića sa 459 učenika, od kojih su 133 prvaši, a zatim gimnazija Dinka Šimunovića koja broji 301 učenika, od kojih su njih 72 prvaši. A Franjevačka klasična gimnazija sa 122 učenika, njih je 21 učenik prvog razreda. Prema podacima kojim raspolažemo u školskoj godini 2017-2018, osnovnoškolsko obrazovanje u Cetinskoj krajini je završilo 512 učenika. Kad taj podatak usporedimo s brojem upisanih u prve razrede srednjih škola, zaključujemo da je se njih 129 ili 25% upisalo u neku od srednjih škola u drugim gradovima, većinom na području grada Splita.
150 tisuća kuna iznos je koji je grad Kaštela dodijelio za kupnju novog vozila za potrebe prijevoza djece s posebnim potrebama sa područja grada. Započela je nova školska godina, pa će ovakvo vozilo uvelike pomoći roditeljima koji svoje djeci žele pružiti njegu koju zaslužuju. Broj djece s posebnim potrebama iz godine u godinu se sve više povećava. Kako bi im olakšali i pomogli u obavljanju njihovih svakodnevnih obveza, čelnici grada Kaštela odlučili su sufinancirati novo vozilo u suradnji sa Crvenim križem, ali i brojnim donatorima. Već nekoliko godina Crveni križ prevozi u škole za djecu s posebnim potrebama djecu sa područja Kaštela. S obzirom da evo su i malo ti kombi dotrajali, odlučili smo se evo, da ovu novu školsku godinu započnemo sa novim kombijem, tako da je grad sa svoje strane dao donaciju za kupnju kombija u iznosu od 150 tisuća kuna. Tu se normalno uključile i naše tvrtke sa područja Kaštela. Cijena vozila za potrebe prijevoza djece s posebnim potrebama je oko 350 tisuća kuna. Vozilo je opremljeno sa svime što je djeci potrebno kako bi njihova vožnja bila što ugodnija. Sva vozila koja Crveni križ posjeduje za prijevoz djece u potpunosti su prilagođena njima. Prijevoz se vrši od Rudina do Splita, a trenutno ga koristi 67 djece. Ove godine smo dobili više djece nego što smo planirali i onda smo išli na to da djece osiguramo i bolje uvjete u kombiju i da ih možemo sve na način pomoći i prebacivati na odredišta gdje su potrebni. A to su ove škole što su znači, u Splitu, Sava Raška, Juraj Bonaćin, u Kaštelima su naš knez Trpimir, knez Mislav i ovaj i Gomiljička škola isto tako. A isto tako smo i u radionice, po Splitu vozimo i njihove bazene, znači djecu sa posebnim potrebama, kompletno to vozimo cijelu zimu i ljeti vozimo vrtiće i sve ono što je za grad potrebno, znači kompletno je Crveni križ u akciji i ljeti i zimi za prevoz djece i gradskih potreba. Usput bih zahvalio se našim donatorima, pogotovo u gradu Kaštela, gradonačelniku Denisu Ivanoviću, naš DC-u, isto tako Zračnoj luci koji nas u ovom momentu prati u ovim našim akcijama koje poduzima da olakšamo djece našom prevoz za Usput i Kaštela. Društva Crvenog križa Hrvatske u svakom dijelu sudjeluju u radu sa djecom, bez obzira radi li se o prijevozu ili nekom drugom obliku pomoći. Već dugi niz godina Društvo Crvenog križa pruža usluge prijevoza djece od škola i ustanova u Kaštelima do Splita. Ovakve specifične aktivnosti zahtijevaju specifičnu opremu. Nabavom te opreme, ta oprema ne služi samo za te potrebe, već se ona koristi u nekim drugim slučajevima. Sjećamo se prošlogodišnjih poplava i požara koje su pred Društvo Crvenog križa stavile veliku zadaću koju da nismo imali opremu ne bi mogli izvršiti tako kvalitetno naše zadaće. Izvršni predsjednik Hrvatskog Crvenog križa osvrnuo se na izvrsnu suradnju sa Kaštelanskim društvom. Evo i današnji primjer je jedan sjajan primjer. Ja čestitam gradu Kaštela i našem društvu, posebno na čelu sa našim Petrom, koji sjajno radi. Njegov rad je prepoznat na ovom području i daleko šire. I svakako da će Hrvatski Crveni križ biti tu da u onom dijelu u kojem možemo pomognemo u stručnom osposobljavanju naših ljudi kako bi ta pomoć bila što bolja. Crveni križ još od 1997. godine prevozi djecu s posebnim potrebama. Od tada do danas javlja se sve veća potreba za takvim uslugama. Mislim da je potreba velika, da on, naši korisnici ovih djeca znači koja se prevoze, nam je bio zapravo cilj da njima bude što ugodnije, što udobnije, što ajmo to tako reći, da zadovoljimo sve veće standarde u samom tom prijevozu, čisto radi njih, jer je veliki problem zbog bolesti sami, jel, onih osnovnih bolesti koje ta djeca nose. Pa evo na ovaj način zapravo želimo im malo omogućiti da im život bude ljepši na ovakav način. Uvažavajući potrebe i probleme s kojima se susreću osobe s invaliditetom, grad Kaštela posebno je pažnju posvetio prijevozu osoba s invaliditetom i djece s teškoćama u razvoju, kroz organiziranje i provođenje prijevoza specijalnim kombi vozilima koji je za korisnike besplatan. Takva usluga od velike je važnosti za svu djecu, ali i njihove roditelje.
Ove subote Solinjani su proslavili Dan grada i blagdan nebeske zaštitnice Male Gospe. Rijeka hodočasnika i više tisuća vjernika iz cijele Dalmacije i ove se godine slila u Solinski Jadro na blagdan rođenja Blažene Djevice Marije, kako bi zahvalili Blaženoj Djevici Mariji za njezin zagovor te molili za svoje najmilije. Središnju svetu misu predvodio je splitsko-makarski nadbiskup Monsignor Marin Barišić, koji je uoči svečane mise blagoslovio krune za Isusa i Gospu. Zavjetnim darovima zlatninom vjernika Solinjana izražene su krune za Isusa i Mariju. Kip Bogorodice s Isusom u naručju je okrunio nadbiskup Monsignor Marin Barišić prije nego je krenula i svečana procesija jezgrom grada kolijevke kršćanstva. Braće i sestre, krunom kojom ćemo okruniti majku Mariju želi biti naša zahvalna rođendanska čestitka. Ovim gestom ne želimo majku samo veličati i častiti, već prije svega nju, najvjerniju učenicu svoga sina i u životu nasljedovati. Vjernici ovaj blagdan dočekuju u miru i molitvi u krugu obitelji i svojih najmilijih. Sve svaki svetac je se. Dobro. I ja se živim za to. A za drugo ne znam, sve mi znači. Sve. Dobra. Lipa, mala i zaostala, išla s velikom, pa zakasnila ovaj, zato je postala mala. Kako inače provodite ovaj dan? Pa evo, došla ovog časa iz Trogira, na busa, pa sad ću biti do naveče, doće mi prijateljice neke, pa ćemo malo tračat, malo jest janjetine i tako dalje. Evo. I molit. I to je na prvom mjestu, zato sam došla. A evo vidite što za mene znači, obitelj, milosrđe, molitva. I sad sam uzela unučicu da mama može posvetiti, jer imam još dva unučića uz mamu. I još dvojicu doma i tako, hvala Bogu i nebesima. U svojoj nadahnutoj propovjedi otac nadbiskup se obratio mladima i njihovim odgojiteljima na početku još jedne školske godine. Kazao je još kako ulaganje u odgoj novih naraštaja znači ulaganje u budućnost crkve i nacije, te da je mladeži potrebno svjedočanstvo ljubavi koje se zna žrtvovati. U svojoj homiliji Monsignor Barišić je naglasio još jedan skorašnji veliki vjerski događaj. Ovogodišnje rođendansko slavlje još je svečanije, jer nas uvodi u treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji kojeg ćemo za tjedan dana slaviti u našem Splitu i ovdje u prasvetištu Gospe od Otoka. S majkom Marijom želimo ići ususret ovome susretu, jer majka nas vodi k svome sinu Isusu Kristu, darovatelju života. A upravo to ovim nacionalnim susretom želimo obnoviti, da nam obitelji budu izvor života i radosti, mjesta zajedništva i ljubavi, požrtvovnosti i brige za drugoga. Nadbiskup je poručio da je vrijeme da obitelji majke stavimo na prvo mjesto. Jer su majke i obitelj put nade, izvor života i radosti. Drage majke, život vašega čeda nikada se od vas u potpunosti ne odvaja. Vi pratite korake i putove svoje djece milim pogledom i toplim srcem. I kada su udaljeni od vas, vi ste svakodnevno blizu svojoj djeci. Vjernici su nakon svete mise ispunili centar Solina prilagođen blagdanu i narodnom veselju s brojnim štandovima na kojima se u pravilu uvijek nađe za nekoga ponešto. Poštovani gledatelji, pogledajmo još jednom najvažnije vijesti dana. Nakon dugog toplog ljeta, mali Dalmatinci zasjeli u školske klupe. Vodimo vas u Trogir, pod stranu i svim. Donosimo reakciju predsjednika Hrvatskog društva logoraša Splitsko-dalmatinske županije na Vučićev govor u Kosovskoj Mitrovici. Solinjani proslavili Dan grada i blagdan Male Gospe sa mnoštvom vjernika i gostiju.
Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti. Pratili ste vijesti televizije Jadran. Do sutra, lijep pozdrav.